Nevjerovatni istraživači i njihovi nevjerovatni izumi. Krenimo na putovanje u prošlost kako bismo saznali više o nekim nevjerovatnim istraživačima i njihovim nevjerovatnim izumima i otkrićima. Prvi je Hasan ibn al-Haytam. Bio je jako pametan naučnik koji je otkrio mnoge stvari o svjetlosti i načinu na koji ona putuje. Jedan od njegovih najvećih izuma bila je tamna komora, koja je pomogla ljudima da razumiju kako svjetlo funkcionira. Zahvaljujući njemu, danas imamo kamere. Zatim, hajde da govorimo o Abbasu ibn Firnasu. Bio je odvažan istraživač koji je živio prije više od 1000 godina. Abbas ibn Firnas izgradio je sebi krila i pokušao letjeti kao ptica. Iako nije letio daleko, inspirisao je druge da sanjaju velike snove i istražuju nove ideje. Sada premotajmo unaprijed do novijeg vremena. Jeste li ikada čuli za sijalicu? Izumio ju je Thomas Edison i promijenio je način na koji živimo. Prije sijalica, ljudi su morali koristiti svijeće ili plinske svjetiljke za osvjetljavanje svojih domova. Ali, zahvaljujući Edisonovom izumu, možemo imati svjetlo samo jednim pritiskom prekidača. A ko može zaboraviti na telefon? Alexander Bell izumio je telefon prije više od 100 godina. S telefonom ljudi su mogli razgovarati jedni s drugima iz daleka, čak i ako su bili kilometrima udaljeni. Revolucionirao je komunikaciju i povezao ljude na načine koje nisu mogli zamisliti. Ovi istraživači i njihovi izumi učinili su naš svijet svjetlijim i povezanijim mjestom. Podsjećaju da se uz maštu i ustrajnost sve može. Dakle, sljedeći put kada upalite svjetlo ili razgovarate na telefon, sjetite se nevjerovatnih istraživača koji su sve to omogućili.